cilj posjeta osmaša našoj školi je upoznati osmaše sa smjerovima koje nudimo, otvoriti im vrata da vide kako škola izgleda i sve one učenike koji se još nisu odlučili za svoje buduće zanimanje pridobiti za neko od smjerova koje nudimo. Pozdrav i svega našim kolegama iz otvorenih i vama da